sama lokacija, mjesto nezavidno, nepristupačno mjesto gdje se slučilo samo ljudskom nogom, svi alati, oprema je nošena do mjesta nezgodno od pristupnog puta i vatrogasci su sudjelovali u potpori prilikom očevida i osiguranju mjesta događaja na same lokacije. Očevid je počeo nešto prije 10 sati, završen je u 13.15. Dakle, na mjestu nesreće pronađena je olupina izgorena. I nema preživjelih osoba u toj olupini. Znali se koliko je tijela u olupini, što će sada biti s njima, je li potrebna DNA analiza, jesu li tijela izgorila? Biti će potrebna DNA analiza jer stanje mjesta nesreće je tako da se nije moglo utvrditi ovako vizualno točan broj osoba. Znali se tko su, mislim, kažete bit će potrebna analiza, no možete li pretpostaviti ko su ti putnici? Jučer se spominjala i registracija aviona, što se za sada zna? Pretpostaviti možemo tko su putnici, ali ne možemo 100% sa sigurnošću reći, tako da ne bi se upuštao u takve priče. Je li pronađena crna kutija? Crna kutija ne postoji na ovakvom malim avionima. A radi se o zrakoplovu Cirrusa, znači 20, prema navodima istražitelja iz agencije, da se radi o zrakoplovu kakav nije registriran u našem upisniku u Hrvatskoj, da se radi kvalitetnom zrakoplovu, ali to bi vam više možda ono... Evo ćemo gospodin. Ovo je to, više nema nikada.